Što ako najmoćnija žena u Europi više nije ona koja sjedi u predsjedničkoj fotelji u Briselu, nego ona koja je izaziva iz Rima? Mjesecima je Ursula von der Leyen plovila opasnim vodama sve rascjepkanije unije. No, danas je Giorgia Meloni napokon izgovorila ono čega se von der Leyen najviše bojala. Ovo nije samo političko neslaganje. Ovo je frontalni napad na same temelje agende Europske komisije za 2026. Jedna jedina izjava talijanske premijerke poslala je šok valove kroz zgradu Berlaymont, dok von der Leyen gura trgovinsku bazuku kako bi odgovorila na rastuće globalne carine i zahtjeva smanjenje emisija ugljika za 90% do 2040. Meloni je službeno prekinula šutnju. Razotkrila je istinu koju je Brisel pokušao zatrpati slojevima birokracije. Trenutna europska strategija nije put rasta, nego pakt samoubojstva za mediteransko gospodarstvo. Je li ovo početak koordinirane pobune? Ili je Meloni jednostavno postala previše moćna da bi je se ignoriralo? Iza diplomatskih osmijeha i formalnih rukovanja u Briselu igra se visokorizična politička igra kukavice. Meloni je upravo signalizirala da je Italija, treće najveće gospodarstvo Europske unije, spremna isključiti glavne politike komisije ako se zeleno ludilo ne zaustavi. Skinut ćemo diplomatski žargon kako bismo razotkrili eksplozivne podatke i skrivene napetosti koje razdiru vodstvo Europske unije. Riječ je o izravnom izazovu stava Europske unije prema Rusiji, odbacivanju fiskalnih ograničenja za 2026. i šokantnom zaokretu prema novom transatlantskom savezu koji von der Leyen ostavlja u hladnoći. Zašto je Meloni odjednom tako odvažna? I što je točno rekla što je ledenoj kraljici Brisela unijelo strah za politički opstanak? Napetost u Briselu nije samo sukob osobnosti. To je sukob oko opstanka. Godinama je Europska komisija djelovala prema jedinstvenoj viziji, zelena, centralizirana i strogo regulirana unija. No početkom 2026. pukotine su postale provalije. Giorgia Meloni učinila je nezamislivo. Dovela je u pitanje fiskalnu stezaljku i zeleni utopizam koji je Ursula von der Leyen gradila tijekom cijelog svog prvog mandata. Prvo, dužnička bomba, 137,9%. Da bismo razumjeli zašto je von der Leyen u panici, moramo pogledati brojke. Početkom 2026. godine predviđa se da će talijanski javni dug dosegnuti nevjerojatnih 137,9% BDP-a. Prema ponovno aktiviranom paktu o stabilnosti i rastu, EU zahtijeva od Rima da smanji deficit i stegne remen. No Meloni je okrenula priču. U svom nedavnom govoru nije se ispričavala zbog duga. Iskoristila ga je kao oružje. Tvrdila je da su sama pravila Europske unije o oporavku i otpornosti prociklička, što znači da prisiljavaju Italiju na rezanje potrošnje upravo kada gospodarstvo treba rasti. Dok komisija predviđa skroman rast BDP-a Italije od 0,8% u 2026. Melonin tim tvrdi da će briselska obsesija štednjom 2,0 dovesti do recesijske spirale. Nismo učenik kojeg ocjenjuje učitelj u Briselu, signalizirali su Melonijini saveznici iz ECR-a, europski konzervativci i reformisti. Mi smo motor Mediterana, a ako motor stane, cijeli brod tone. Drugo, zeleni uzmak 2035. Možda najveći udarac nasljeđu von der Leyen je iznenadni kolaps zabrane motora sa unutarnjim izgaranjem do 2035. Godinama je to bio dragulj krune europskog zelenog plana, ali Meloni ga je nazvala ideološkim samoubojstvom. Podaci joj idu u prilog. Krajem 2025. i ulaskom u 2026. europski automobilski sektor, osobito u Italiji i Njemačkoj, udario je u zid. Dominacija kineskih električnih vozila i infrastrukturni nedostaci prisilili su na ponižavajući zaokret. Izvješća iz Brisela potvrđuju da komisija sada panično pokušava uključiti e-goriva i biogoriva u mandat za 2035. čime se u biti poništava izvorna zabrana. Meloni nije samo podržala tu promjenu, predvodila ju je stvaranjem suverenog bloka s Češkom i Mađarskom.
natjerala je von der Leyen na izbor odustati od zabrane za 2035. ili izgubiti potporu EPP-a, Europske pučke stranke. Upravo skupine koja von der Leyen drži na vlasti. To je politička egzekucija jedne ključne politike, izvedena usred bijela dana. Treće, Matej plan nasuprot Global Gatewayu. Dok se von der Leyen bori da održi unutarnji proračun od 192,8 milijardi eura za ovu godinu, pod pritiskom rastućih troškova kamata, Meloni igra drukčiju igru na globalnoj pozornici. Uspješno je svoj Matej plan preoblikovala u pravu europsku strategiju za Afriku. Dok se Global Gateway Europske unije često kritizira kao birokratski spor, Matej plan je pragmatičan. Usredotočuje se na energetsku sigurnost, pretvarajući Italiju u energetsko središte Europe putem novih plinovoda i zelenog vodika iz Sjeverne Afrike. Upravljanje migracijama kroz izravne sporazume sa afričkim državama koji zaobilaze spore mehanizme Europske unije. U iznenađujućem diplomatskom potezu Melonije. Početkom ove godine provela u Tokiju, potpisujući strateška partnerstva na području umjetne inteligencije i robotike sa japanskom premijerkom. Pozicionira Italiju ne samo kao članicu Europske unije, nego kao predvodnicu novog konzervativnog i tehnološki naprednog transatlantskog saveza. Četvrto, skandal oko kamata na euri. U pozadini se razvija skandal oko kamata kao instrument Europske unije za oporavak. Troškovi zaduživanja Europske unije za postpandemijske fondove naglo su porasli. Kako bi pokrio te troškove u proračunu za 2026. Brisel je prisiljen preusmjeravati sredstva iz programa Erasmus Plus, Horizon Europe i istraživačkih programa. Melonijina poruka je jednostavna i razorna. Brisel je potrošio novac, a sada tjeraju vašu djecu da plaćaju kamate kroz rezove u obrazovanju. To je narativ kojeg se von der Leyen najviše bojala. San populističkog govornika, potkrijepljen hladnim računovodstvenim podacima Europskog revizorskog suda. Meloni nije samo kritizirala von der Leyen, razotkrila je financijsku krhkost cijele sve tješnje unije. Izgovorila je naglas ono što su elite u Briselu samo šaptale po hodnicima. Trenutni model Europske unije ostaje bez novca, bez vremena i, što je najvažnije, bez potpore javnosti. Rubikon je prijeđen. Ovo više nije jednostavno neslaganje oko proračuna ili emisija ugljika. Svjedočimo temeljnoj borbi za dušu kontinenta. S jedne strane, von der Leyen predstavlja staru gardu Brisela. Centraliziranu, birokratsku i posvećenu federaliziranoj europskoj superdržavi. S druge strane, Meloni je predvodnica suverenog bloka koji zahtijeva Europu nacija u kojoj Rim, Varšava i Prag vraćaju svoju sudbinu iz ruku neizabranih tehnokrata. Kako ulazimo dublje u 2026. godinu ulozi, ne mogu biti veći. Ako Meloni uspije razgraditi zelene mandate za 2035. i preoblikovati fiskalna pravila Europske unije, ravnoteža moći u svijetu će se promijeniti. No postavlja se opasno pitanje. Što ako von der Leyen odbije popustiti? Ako Brisel odluči igrati tvrdo zamrzavanjem sredstava ili pokretanjem sankcija prema članku 7 protiv Italije, mogli bismo svjedočiti krizi u usporedbi s kojom bi Brexit izgledao kao manji nesporazum. Govorimo o mogućoj paralizi najvećeg jedinstvenog tržišta na svijetu. Je li Giorgia Meloni razarač europskog jedinstva? Ili jedini vođa dovoljno hrabar da spasi Europu od nje same? Umire li san o sjedinjenim europskim državama, zamijenjen pragmatičnijim savezom suverenih država? Ledena kraljica Brisela zabrinuta je s razlogom, jer po prvi put nakon desetljeća netko ne samo da se žali na sustav, nego aktivno gradi novi. Je li Meloni u pravu što izaziva zeleni plan ili vodi Italiju i Europu prema financijskom ponoru? Ostavite svoje mišljenje u komentarima ispod. Ovo je rasprava koja će obilježiti sljedeće desetljeće. Ne zaboravite lajkati i pretplatiti se dok nastavljamo pratiti ovu visokorizičnu političku partiju šaha. Eksplozija 2026. tek je započela.